Lipi moji, lip pozdrav iz Zadra. Danas ću vam donijeti jednu zanimljivu temu. Što to Hajduk treba napraviti kako bi bio prvak države? Hajduk jednostavno treba osvojiti od 80 do 85 bodova u ligi kako bi bio konkurentan za naslov prvaka. Znam da ćete se svi sad vjerovatno nasmijati, vidi Boga što govori 80 do 85 bodova, naslov prvaka, ovo ono. Zato dobrodošli na moj YouTube kanal, bit će zanimljiva tema zbog čega ovo tvrdim. Trenutni format od 10 klubova u prvoj hrvatskoj nogometnoj ligi postoji već 10 sezona. U tih 10 sezona 9 puta je Dinamo bio prvak, jedan put je bila samo Rijeka prvak. I moram naglasiti da je samo 2 put Dinamo imao preko 85 bodova kad je bio prvak i Rijeka je u onoj šampionskoj sezoni imala više od 85 bodova, zapravo imala je 88 bodova kao prva, a Dinamo je bio na 86 bodova kao drugi i to je zapravo bilo najviše bodova koje je neki drugi klub skupio u prvoj hrvatskoj nogometnoj ligi. Znači, Hajduk bi se trebao dignuti na nekakav omjer 25 pobjeda, 5 do 6 remija i 5 ili 6 poraza kako bi bio konkurentan za naslov prvaka. Hajduk je trenutno u najbolji plasman u ovom formatu lige gdje se igraju 4 utakmice svak sa svakim. U 36 kola imao u prošle sezoni kad smo osvojili 72 boda i tada smo imali omjer 21 pobjede, 9 remija i 6 poraza. Što se tiče najlošijeg rezultata Hajduka, Hajduk je bodovno najlošiji rezultat imao sa 50 bodova u sezoni 2014-2015. Tada smo bili treći, a najgore mjesto koje smo usvojili u ovih zadnjih 10 sezona ovog formata je bilo 5. mjesto, tada je Lokomotiva bila, ako se sjećate, na 2. mjestu u onoj prvoj korona sezoni 2019-2020. Iako smo tada skupili, mislim, nekakvih 60 bodova i Hajduk se najčešće kreće oko tih nekih 60 do 66 bodova. Hajduk, evo već sada 4 kola prije kraja, nažalost ima loši bodovni učinak nego prošle sezone, ali dojam je zapravo da cijela liga Hrvatska je pala dojmom i rezultatom, što se i vidi statistički. Od 10 klubova svi su definitivno pali, možda Dinamo će biti na nekoj istoj razini kao i lani, ali Dinamo je općenito loš i lani i ove godine u odnosu na one prethodne godine, dok ja bi ovdje jedino izdvojio Varaždin sa velikim pomakom. On je ušao iz druge lige u prvu ligu i osigurao je opstanak, on je definitivno ono nekakav prvoligaš sada u sredini tablice. Druga ekipa koja je napravila iskorak u odnosu na lani je Istra. Istra je, ako se sjećate, lani bila na predzadnjoj poziciji, sad isto tako se digla više prema sredini. I što se tiče bodovnog učinka, Slaven Belupo je treća ekipa koja je nešto veći bodovni učinak ostvarila ove sezone nego prošle. Ovdje definitivno najveći pad imaju Rijeka i Osijek zbog, vamo se izraziti, bipolarnog poremeća njihovoga. Rijeka je odigrala lošu jesen, odlično proljeće pod Jakirovićem, dok je Osijek odigrao dobru jesen, držao se u borbi s Hajdukom za tu drugu poziciju, poprodavali su puno igrača i sad su na proljeće jako pali i jako loše igraju. Evo, možda sada pod novim trenerom Tomasom to nešto bude bolje i pouzdanije, ali općenito dojam lige da je kvaliteta pomalo pala i evo, jedino ova 3 kluba sam izdvojio koja su nešto možda više napredovala što se tiče učinka i rezultata. E sada, glavno pitanje ovog videa je
što Hajduk treba napraviti kako bi mogao osvojiti naslov prvaka, kako Hajduk može doći do rezultatskog iskoraka u idućoj sezoni. Prvo i osnovno smatram da bi uprava, predsjednik Jakubušić i sportski direktor Nikoličius trebali dati puno povjerenje treneru Leki. Leko bi trebao odraditi cijelu kompletnu sezonu u kontinuitetu i na taj način da se njegov rukopis na terenu vidi. Što kroz filtriranje ekipe trenutnog kadra, što kroz promoviranje mladih juniora koji su napravili stvarno odličan rezultat kroz akademiju i što kroz to da sportski direktor Nikoličius mora ovo ljeto napraviti određene pomake po pitanju pojačanja. Svi se slažemo da su i predsjednik i sportski direktor napravili puno u napretku Hajduka kroz njihov mandat, ali mislim da oni još tu moraju nešto dodatno napraviti kako bi Hajduk bio još konkurentniji za naslov prvaka. Trenutno u kadru imamo jako, jako kvalitetne igrače, ali trenutno imamo i neke igrače kojima se trebamo zahvaliti. Neću o tome danas, mislim da svi više manje znamo o kojima se tu radi i mislim da je dosta njih i pri kraju ugovora. Trebalo bi zamijeniti novim mlađim potentnim igračima ili pojačanjima, na primjer, van Hrvatske nogometne lige, ali da su to onda pojačanja koja definitivno su pojačanja koja odskaču od, ajmo reći, čak cijele momčadi Hajduka, osim, ajmo reći, Marka Livaje, koji je stvarno van serijski trenutno igrač, nešto se tiče Hajduka, nego što se tiče i same Hrvatske nogometne lige. Trebamo pokušati napraviti iskorak u Europi iz jednog vrlo jednostavnog razloga. Ulazak u Europu, u grupnu fazu konferencijske lige, nam definitivno donosi financijsku stabilnost. Minimalno 3 milijuna eura možemo očekivati samo od ulaska u grupnu fazu, a još tu imamo i dodatne prihode od tri utakmice koje bi se odigrale u Splitu na toj grupnoj fazi. Kada malo bolje seciramo ovu sezonu i kad malo dublje uđemo u analizu ove sezone, možemo vidjeti da je Hajduk većinu bodova izgubio u gostima i fokus u idućoj sezoni bi trebalo naglasiti na te gostujuće utakmice, da što manje bodova tamo gubimo, jer Hajduk na Poljudu definitivno je jako bolja ekipa od većine ekipa u HNL-u. Al pari smo sa Dinamom, evo nažalost protiv Rijeke i protiv Osijeka nekad ispustimo bodove, ali Poljud bi nam trebao biti definitivno, ajmo reći, zlatna koka gdje ćemo mi skupljati bodove, a fokus bi trebali napraviti na gostujućim utakmicama gdje bi trebali još više bodova nego prije dobivati i skupljati ih kako bi došli do konkurencije za naslov prvaka. Također, ono što bi još izdvojio od ove sezone pogotovo, trebamo pripremiti utakmice protiv glavnih konkurenata Dinama, Rijeke i Osijeka puno, puno bolje. Kada uzmemo ovu sezonu u obzir, mi protiv ta kluba imamo 4 pobjede, 2 remija, 2 remija, oba dva su na Poljudu protiv Dinama, i imamo čak 5 poraza. Imamo poraz protiv Osijeka na početku sezone, imamo sada 2 poraza protiv Rijeke i imamo 2 teška poraza na Maksimiru protiv Dinama, i mislim da ovdje moramo tražiti na neki način barem da pokušamo umjesto poraza doći do barem jednog boda kako bi otkinuli i glavnim konkurentima u pokušaju osvajanja naslova prvaka barem 2 boda otkinuti. Evo, to posebice mislim na Dinamo. U ovoj sezoni je još ostala ona jedna utakmica protiv Osijeka na Poljudu koja će se odigrati 13.5. i onda ćemo vidjeti koji je taj omjer protiv ta naša 3 glavna konkurenta što se tiče vrha tablice.
Sad ću najaviti idući video. U idućem videu ću pričati o financijskom izvještaju Hajduka za 2022. godinu, gdje imamo dosta zanimljivih podataka. Ako vam se ovaj video svidio, molim vas da lajkate ovaj video kako bi on što više napredovao na ovoj YouTube platformi, kako bi ga algoritam prepoznao. I nadam se da ćete se pretplatiti na moj kanal. Vas ništa ne košta, a meni će puno značiti u daljem razvoju ovog kanala. Do idućeg videa, zdravi i veseli bili!